litra 10,9. Ne piše u eurima koliko je. Došli su dani festivala. Prošli je vikend održan Hedonist, festival koji nas je htio vratiti u neku kraljevinu, kraljevstvo. Da li su u tom uspjeli? Pa djelomično jesu. Iako Iako su ljudi koji se žive u blizini parkova malo postali nervozni, jer znate kad ono ima 3 bine na kojima nastupaju razni izvođači, to je u redu kad pratite jedne izvođače, ali kada čujete zvuk sa sve 3 bine, onda je to u stvari buka, nije baš zvuk. No međutim, život u gradu kaže da morate biti naviknuti na buku. A već ovaj vikend nastavljaju se razni festivali. Jedan od njih je Artomanija koji će se održati ne u parku nego na Sjenjaku. Biće čak i organiziran jedan turnir u basketu, tako da će i to biti zanimljivo pogledat. Ako niste nikad slušali orgulje, kad neko jako lijepo i dobro svira orgulje, trodnevni festival održat će se u Konkatedrali, u crkvi u Tvrđi, u crkvi u Donjem gradu. Naravno, tu ću spomenuti i Urban Fest koji stiže ovdje na lijevu obalu Drave, koji se treba održati u Zrinjevcu, pa onda se, kao nema mjesta u Zrinjevcu, pa će se ipak održati ovdje. Znači 10 bendova u 2 dana. Šta još reći, već je objavljeno što će se događati onako od dana grada drugog, pa onda dolazi i božićno vrijeme, predbožićno vrijeme. U Osijek se vraća i panoramski kotač, tako da će i to biti zanimljivo. Pitanje hoće li biti u parku ili negdje drugdje, ne znamo. Ali eto, pred nama su zanimljiva vremena u kojima će se neko ljutiti možda zbog buke, ali bit će nam bar zanimljivo, ako niš drugo. To je to u ovom videu. Vidimo se u sljedećem videu.